Bog, djeco! Danas se igramo sa svojim igračkama. S nama se igraju i Bobi i Bubu. Bog, Bobi! Bog, Bubu! Idemo se igrati. Igramo se loptom. Lopta! Šš! Spavamo s Medvjedićem. Medvjedić. Vozimo bicikl. Bicikl. Igramo se kockama. Kocke. Stavljamo lutku na spavanje. Lutka. Slažemo slagalicu. Slagalica. Igramo se autićima. Autići. Vozimo se na romobilu. Romobil. Sviramo ksilofon. Ksilofon. Kupamo se s gumenom patkicom. Gumena patkica. Sad ponovimo imena svih igračaka. Lopta. Medvjedić. Bicikl. Kocke. Lutka. Slagalica. Autići. Romobil. Ksilofon. Gumena patkica. A sad je vrijeme za rastanak. Bog, djeco!